Dobar dan, možete se predstaviti. Dobar dan, ja sam Goran Šprem, bivši hrvatski rukometni reprezentativac. Kada ste počeli trenirati i zašto vaš rukomet? Počeo sam trenirati s 10,5 godina, zašto? Sasvim slučajno. Prvo sam trenirao sam i tenis, i nogomet, plivanje, vaterpolo kao i sva djeca. Međutim, do rukometa sam došao sasvim slučajno. Kao klinac sam ti volio i bio sam ti u sportu stalno. Sportske novosti su mi bile one novine koje sam već kao klinac gutao cijele dane. I u jednom trenutku, u jednom danu novina napisalo da rukometni klub Zagreb, bio je oglas, da rukometni klub Zagreb upisuje mlade ovoga igrače, mlade dečke koje će trenirati rukomet i da se mora javiti u kutiju šibica, ako sad zavrame, utorak, srijeda i petak, od ne znam, 1:30 popodne i ja sam sjeo na autobus iz Španskog i došao na prvi rukometni trening. Zapravo sasvim slučajno zbog oglasa u novinama, ali moram priznati da sam sport volio od uvijek, a to je bio samo nekakav eto, trenutak sreće moj koji mi je poslije usmjerio život. Kada ste počeli s natjecanjima? Pa s natjecanjima ako klinac počneš već relativno rano, možda sa 11-12 godina, onda počne to nekakve lige, nekakve utakmice, nekakve turniri, međutim to nije ništa ozbiljno. Prvi zapravo prava je ozbiljan rukomet i ozbiljan sport je počeo na seniorskoj konkurenciji. Do tada je sve nekakva razvojna faza, igra se tu i utakmice, igra se tu turniri, imali smo i prvenstva Hrvatske već tamo 13-14 godine, međutim on je pravi rukomet sam počeo igrati sa 18 godina kad dođeš u prvu ekipu, kad prvi put dođeš u reprezentaciju ili na taj nivo. Onda zapravo počinju one prave utakmice, pravi turniri na koje se na kraju zbrajaju medalje i ti svi nekakvi uspjesi. Tako da ono što se tiče cijele karijere zapravo igraš od početka, kad počneš trenirati igraš cijelo vrijeme, međutim onaj pravi rukomet, naravno onaj pravi sport počinje sa seniorskom konkurencijom, znači tamo 17-18 godina. Jeste li imali treme prije utakmice i kako ste se rješavali? Evo sad ste ispričali jednu priču, moram reći da sam imao sreće da sam takav karakter da nisam nikad imao tremu i nekakav strah. Imali su ljudi kojima su se znojili dlanovi, koji nisu mogli spavati, koji su morali na WC ići 50 puta prije utakmice. Ja stvarno nisam imao tih problema i nisam imao nekakvu veliku tremu, da pače, meni je taj nekakav pritisak prije utakmice, taj nekakva atmosfera, to znači da čeka bio samo plus je nešto što mi je davalo još više energije. Ali moram priznati isto u jednom prilikom, to je bilo prije finala olimpijskih igara u Ateni, bile su dva dana između utakmice, sad prvi dan, ono u nedjelju je bilo finalu, u petak polufinale s petka, na subotu smo još i zaspali, imali smo dva stana u olimpijskom selu, dva stana gdje smo bili po 8 igrača u svakom, i u sobi smo bili Venio Lozer i ja, i negdje oko 2:30, 3 po noći vrtim se, i otvorim oči i vidim i Venio gleda mene, kaže nam, Venio ne možeš spavat, kaže on ne mogu ni ja, kaže ajmo na balkon, ali tiho da ne probudim ostale. Mi smo izašli oko 2:15, 2:30 na balkon zadnji, svi su već bili tamo, znači niko prije te utakmice nije spavao i to ti je onako najiskrenije. To je nekakav pritisak, to je nešto što mi jedini put nije dalo spavati, međutim to mi ostane kao jedna lijepa uspomena, da smo izgubili vjerojatno ne bi rekli da smo pali pod pritiskom, ali mi je ostala jedna uspomena koju nikad neću zaboraviti. Kaže, Gorane, niste nas spavao prije te utakmice, ali ste na kraju dobili. Želim kažem, kako je bilo meni, tako je bilo i svima, ja mislim da ni mi ni Njemci koji su igrali onda finale s nama, se nismo prije tog finala naspavali. Čega ste se trebali odreći da postanete profesionalni sportaš? E, to ti je sad pitanje koje ti, znaš, ono, puno sportaša i puno ljudi govori ti da bi nešto postigao, moraš se nečega odreći. Znaš, moraš se odreći izlazaka, moraš se odreći ne znam čega. Ti se u načelu ne moraš ničega odreći ukoliko si dosljedan i ukoliko radiš ono što voliš i ono što želiš. Meni nije bilo odricanje ukoliko nisam u petak ili subotu izašao van jer sam sutra dan imao trening ili utakmicu, nego je meni to bilo nešto sasvim normalno što te vodi ka uspjehu. Odricanje ti je, to je iz ove perspektive kad pogledaš, kaže je puno si se odricao, jesam. I ja recimo u fazi nekakve razvojne, jedan dio toga si propustio što tvoji vršnjaci proživljavaju, ne znam, u većoj količini nego ti do tada. Međutim, kroz život, nakon toga i do sad, kad imam 42 godine, to sve što sam propustio, fiktivno propustio, si nadoknadio puta N, znači 100 puta više si i doživio, i proživio, i prošao, i to neko iskustvo, to je neki život koji sam ja imao, stvarno moram reći da je privilegija, i moram reći da sam jako sretan što sam izabrao, i što sam imao takav put, što sam imao sreću igrati sa takvim suigračima, što sam imao sreću živjeti taj sportski život, i neću reći, ali nikome neću dozvoliti od sportaša uopće da kaže da se nečega odrekao. Jer to što smo mi proživili, to što smo mi doživjeli je u jednom trenutku odricanje. Međutim, kad pogledaš cijelu sliku, jedna privilegija životna i jedan život kakav ljudi mogu samo sanjati. Kakav je utjecaj imala vaša obitelj i vaši prijatelji na uspjeh i na sve? Ogroman. Ogroman utjecaj, pogotovo roditelji, jer sve ti nekako kreće od doma i nekakav suport roditelja, nekakva pomoć roditelja.
koje govorimo da, da puno puta kažemo roditelji su bili uz dijete, pratili su dijete, bili su mu pomoć. I roditelji su ti nešto što s druge strane trenere smeta pa kažu naš roditelj imaju opterećenje pa ga roditelj gura. Ja imam sad dvoje djece koje se isto bave sportom i obaveza roditelja, pomoć roditelja koju sam ja imao od svojih roditelja, isto i koji ja prenašao svoju djecu, nije za to da zovu trenera ili da za to da daju pritisak i govore ti moraš biti najbolji ili ti moraš trenirati ovako ili igrati onako. Suport roditelje da bude, da, da to dijete ako želi, da mu ispuni sve njegove želje, to znači odvez ga na trening, dovez ga sa treninga, dati mu mogućnost da se, da se odmori, ukoliko su u mogućnosti kupiti mu dobru opremu, kvalitetnu opremu, da, da dijete ima sve da bi se pravilno razvijalo u sportu, bez ikakvog uplitanja roditelja u sport. I tu su moji roditelji, na tome beskrajno hvala, dali sve što su mogli da se ja normalno razvijam, bez da su uplitali u sport. Kažem, meni su oba dva sina rukometaša i kad mene neko pita od roditelja danas od rena, jel možemo razgovarati o sportu, o svemu možemo razgovarati, osim o rukometu. Jer ja ne dozvoljavam niti, kako, kako, niti bih htio da moje dijete ima opterećenje zbog toga što ga ja usmjeravam u rukometu, što mu ja pametujem u rukometu. Mi možemo razgovarati da li kakva je oprema dobra, da li ćeš ga ti voziti danas na utakmicu, da li će ja voziti sutra tu djecu na turnir. A tome, čije će dijete igrati, kako igra, šta bi trebalo raditi, to ostavljam trenerima i to je one utjecaj kvalitetni, to je one pravi utjecaj koje roditelji mogu imati na svoju djecu. I to je ono što je meni puno pomoglo. A prijatelji, naravno, kroz rukomet su ti, ili kroz sport, ta prijateljstva koja stekneš su ti samo jedan dodatni motiv i jedan, ja imam reći tako, jedan segment kad se posustaneš, kad ti je nešto teško, kad imaš dvoje, troje ljudi u sebe koji ti nekako potaknu naprijed, pa daj još pa probaj. Nijedan sport i svaki taj posao ima uspona i padova. Međutim, kažem ti, uz dobru i kvalitetnu potporu roditelja, uz potporu tih prijatelja koji su oko tebe, sve to lakše prođe i na kraju opet govorim, rezultat je taj da imaš privilegiran život koji ne bi mijenja s nikim. Kakav je tada i kakav je danas osjećaj biti prvi na olimpijskim igrama? Vjeruj mi, tada nisam imao pojma šta to znači. Meni je san bio i san svakog sportaša bio otići na olimpijske igre. 2004. prije što smo išli na olimpijske igre, sjećam se kao dan, kao danas trenutak kada je Lino Čero pročitao spisak i pročitao moje ime da idem na olimpijske igre. Meni su u tom trenutku svi snovi bili ispunjeni. Imao sam još jedan mali sanje, a to je ići na otvaranje olimpijskih igara. Međutim, odlazak na olimpijske igre je nekakav san koji sam sanjao kao dječak. Sanjati olimpijsku medalju, olimpijsko zlato bilo je nešto što zapravo ne smiješ ni sanjati. To je ono baš samo za probrane. Nekako, znači, ne možeš se staviti, bilo bi bahato, koliko god su sportaši i imaju veliki ego i koliko god misle da su najbolji, staviti sebe u poziciju da želiš biti olimpijski pobjednik je negdje u podsvijesti želiš, ali to naglasno reći ne. Onog trenutka kad je Lino Čaro izgovorio moje ime da idem na olimpijske igre u Ateni, meni su svi snovi sportski bili ispunjeni. Međutim, kako je taj turnir išao, kako smo mi došli tamo kao favoriti i na kraju kad smo osvojili, to je nešto sportski uspjeh koji je neponovljiv. Osvojili smo olimpijske igre u Ateni, gdje su bile prve antičke olimpijske igre i osvojili smo ga bez poraza i onda uopće nisam bio svjestan, nisam znao veličinu toga. Danas je prošlo 18 godina od tih olimpijskih igara i tek sad zapravo postaneš svjestan kad vidiš sve druge olimpijske pobjednike, kad vidiš ljude koji su odlazili na olimpijske igre, ej čovječe, pa ti si ovoga opisan zlatnim slovima u nekakvu svjetsku knjigu sporta, svjetsku knjigu olimpiznama i beskreno sam na to ponosan. Pomažu li ti uspjesi u današnjem životu? Pomažu mi jako. Ne uspjesi kao uspjesi da sam ja, da će mi pomoći uspjeh u životu, nego ti kontakti, taj nekakav, prije svega način razmišljanja koji dobiješ kroz razvoj, kroz sporta, odgovornost, predanost, radišnost. Nijedan sportaš nije uspio koji je bio ljen i koji nije bio radišan i koji nije htio uspjeti. Taj način života, taj način razmišljati pomogao mi je nakon što sam završio karijeru u jednom poslovnom smislu, gdje se razvijaš na nekakav drugi poslovni način, potpuno u jednom drugom smjeru, možda u smjeru s kojim nisi živio do 35. 40. godine, sada počneš živjeti, međutim svako ko je želja rada, ko je odgovoran, ko je predan, ko je radišan, će dobro proći i u tom segmentu mi je sport pomogao isto beskreno, jer taj dio koji možeš dobiti kroz sport, kroz razvojnu fazu sporta, od tamo da počneš pa do nekakvih 18-20 godina, to je jedna kvaliteta koja ti ostaje za cijeli život. I što biste poručili mladim sportašima kako da uspiju u sportu? Cilj mora biti uspjeh, ali ne mora biti slijepo da je uspjeti u sportu znači biti prvi. Uspjeti u sportu znači kvalitetno se razviti, uspjeti u sportu znači imati zdravo djetinjstvo, uspjeti u sportu znači biti okružen ljudima koji su zdravi, koji kvalitetno razmišljaju, koji gledaju u budućnost prema na zdravi način, koji nisu ljeni, koji nisu, neću reći probisvijeti, ali koji nisu ljudi koji su sa
koji idu u krivom smjeru. Biti sportaš znači živjeti jedan kvalitetan život, a uspjeti u sportu znači sve ove segmente iskoristiti za cijeli život. Ja bi bio, dat ću opet jedan primjer, ja bi bio, moje djece su, od, imaju 15 i 12 godina, ja bih htio da oni se bave sportom, ono što bi ja htio, do 18 i 20 godine. Niko sretni od mene, da oni postignu veće uspjehe nego ja. Međutim, ukoliko oni u tom trenutku kažu, mislim, više ne želimo baviti sportom, neće to biti katastrofa, neće to biti nekakva tragedija, neće to biti sasvim normalan put. Međutim, ono što nauče u sportu do 20. godine je ono što znači, što će meni značiti uspjeti u sportu. To kad gledamo općenito, kad gledamo kao sportski uspjeh, ako ga gledamo kao medalje, što ga ja ne gledam, bez obzira što ja imam, onda to znači da dolaziš na nivo europskog svjetskog prvaka. Međutim, u toj torti uspjeha, uz talent, uz rad je veliki faktor sreće koji čovjek može i ne mora imati, i nemojmo kao uspjeh u sportu gledati samo prvo mjesto, nego uspjeh u sportu je za mene da se pravilno i zdravo razviješ i da imaš jedan kvalitetan i zdrav život koji je temeljen na onim sportskim osnovama koje sam malo prije spomenuo. Hvala vam na pomoći i na svim odgovorima. Hvala vama još jednom na pozivu i kad god će trebati, kad god će vam biti od pomoći, stojimo na raspolaganju. Hvala lijepo.